Gospodarska situacija u zemlji je brine. Svjesna je da kao predsjednica ne bi mogla voditi gospodarsku politiku, ali i isto tako kaže kako postoje stvari na kojima bi inzistirala. Pitanje europskih fondova. Zašto je toliko niska iskoristivost? Bojim se da ćemo do kraja ove godine biti prva država koja je ušla u Europsku uniju da je već u prvoj godini više davala u fondove nego što je iz njih izvukla. Jer ovo što sam vidjela da je do sada pristiglo u Hrvatsku sve to pripremljeno pre 2-3 godine.